dragi roditelji i članovi obitelji, cijenjeni profesori i djelatnici Sjemišta, braćo i sestre u Kristu, od srca vas pozdravljam u ime naše sjemenične zajednice. Hvala vam što ste došli podržati nas sjemeništarce na Dan Sjemišta, za čiju smo pripremu uložili puno truda i vremena, osobito za predstavu koja slijedi, a nosi naslov Ne bojte se. Riječi Ne bojte se u Bibliji su spomenute 365 puta na različitim mjestima, što je vrlo simbolično. Bog nas hrabri svakog dana u godini i ako se pouzdamo u njegovu ljubav i milosrđe, ne postoje stvari koje se trebamo bojati. On je svaki dan uz nas i bdije nad nama. To smo htjeli pokazati i našom predstavom, kako u različitim kušnjama i sumnjama Bog uvijek pronađe način da nas utješi i pomogne nam da i mi prođemo kroz teške trenutke u svome životu. Najbolji primjer za to nam je Presveta Bogorodica Marija, čije bezgrešno začeće slavimo. Ona je uz mnogobrojne kušnje i teškoće ostala vjerna svojoj zadaći i dovede život u nju. Tome je lijepo kao mentalno obrazovanje izveo naš sjemeni tamočki nastav. Te pratim za to. Mnogi se bili u svom životu ima vremena Alka Marija i hrvi svoga križa. Večeras se želimo zajedno nadahnuti na životu jednog sveca, posebno bliskom našem hrvatskom narodu. Pogledajmo sada kroz našu predstavu kakve sve patnje on imao, ali kako ga je Bog vodio i nagradio još većim blagoslovom. Prije same predstave poslušamo bogoslovski oktet koji će izvesti pjesmu Ne boj se, a zatim će naš sjemeništarac Luka Vragović na trombonu zajedno sa svojim profesorom Zvonimirom Markovićem izvesti pjesmu Odzivam se Isuse. Čuvamo
je moguće, neka me mimo iđe ova čaša. Ali ne kako ja hoću, nego kako ti hoćeš. Oče moj, ako nije moguće da me čaša mine, te je ne pijem, budi volja tvoja. Vi Poljaci, osobito vi intelektualci, znate li koji je moj san? Od Vavela napraviti centar civilizacije i uljednosti, usred ovog slavenskog barbarstva. Poljska će ostati mrtva poput leša. Od danas zatvaram sve škole, sve učilišta, umjetničke udruge i novinarske naklade. Sve knjižnice poslaću u dim. Jer što će vam? Vi nemate svoje zemlje, niti kulture. Ali ne bojte se. Djeca koja će izgledati nordijski, biti će poslana na odmor u Njemačku. Ostali će raditi mnogo, a jesti malo. I na kraju umrijeti. A s njima će umrijeti i Poljska. Nemoj to govoriti. Postalo je preopasno. A dajte, ne može biti toliko opasno da se mi, Poljaci, ne možemo obraniti. Ušli su u katedralu. Tko? Vrhovni guverner poslanika Rajha, Hans Frank. Rekao je da je to dio dvorca Vavel, njemačko tlo. Ali to je katedrala. To sam mu ja rekao i da je to mjesto za dušu, a ne za čizme. Moramo se početi boriti. Ne. Ne možemo uzimati oružje u ruke. Zlo samo zove drugo zlo. A što da radimo? Da čekamo i da nas ubiju, te unište svaki dijelić našeg dostojanstva. Ubili su i Mašu. A zašto je ona kriva? Jer je židovka. Naše prijatelje šalju u logor smrti. Žene i djecu. Mi smo sljedeći. Možda jesmo. Ali sigurno se nećemo pretvoriti u to što su oni. Ali nećemo dopustiti ni da nas gaze. Proći će i ova oluja. Karol je u pravu. Moramo ostati pribrani i ne smijemo upasti u zamku. Tomas, mrzite osjećaj bijesa u sebi, ali ne mogu si pomoći. Jedino na što mislim je osveta. Samo ljubav može spasiti čovjeka od pada u ponor. Ja ti, Karol, u to više ništa ne vjerujem. Ma nemoj se predati. Pobjedit ćemo ljubavlju, a ne oružjem. Pa ne smijemo odustati od onoga za što smo živjeli cijeli naš život. Za što smo živjeli, za to ćemo i umreti. Za našu domovinu, za naš narod, za naše dostojanstvo. Hoćemo,
ali dostojni onoga tko nas je stvorio. Bojim se, Karole. Ne boj se. Stablo dobra i zla izrastalo je na obalama rijeka naše zemlje. Raslo je sa nama vjekovima. Urastalo je u crkvu korijenjem savjesti. Nosili smo plodove koji opterećuju i obogaćuju. Osjećali smo koliko se duboko komada stablo, iako mu korijenje urasta u samo jednu plodu. Na koju stranu se razgranalo stablo? Na koju stranu izrasta povijest naše zemlje? Drvo dobra i zla ne zna granica. Granicom je jedino dolazak koji će tajnu povijesti povezati u jedno tijelo. I drvo dobra i zla prometnuti u izvor života. Ali do tad, svaki dan donosi tu istu podvojenost u svakoj misli i činu. Samo da ne izgubimo iz vida tu prozračnost u kojoj čovjek ipak znade kamo ide. Ljubav sama uravnotežuje sudbinu. Pramen svjetla neka pada u srca i prosjavljuje tame naraštaja. Struja snage neka prožima slabost. Slab je puk, mirili se sa svojim porazom. I kad zaboravlja da je bio poslan da bdije, sve dok je bio poslan njegov trenutak. Živjela domovina! Poljska nikada neće umreti. Nikada! Poljska će preživjeti. Živjela domovina! Ne smijemo dopustiti da nas obrišu kao da nismo ni postojali. Nacisti pokušavaju uništiti sve što je ikada bilo Poljsko. Ovo nije pitanje samo ljudskog života, nego obrane prava na ljudsko dostojanstvo i vjersku slobodu. Ako to izgubimo, mi smo izgubili samo živote. Poljsko, digni se na noge! Živjela domovina! Sve što je građeno stoljećima, nestalo je. Zapaljeno, uništeno, kao da nije ni postojalo. Braćo, oružje u ruke! Oružje u ruke! Branite. Možemo se odupreti i na drugačije načine. Ne trebamo uzimati oružje u ruke. God je rekao što je mislio, ubijen je. Ali taj koji je rekao što je mislio, je ostao svoj do kraja i nije izdao sebe i svoju domovinu. Braćo Poljaci, ne smijemo izgubiti sebe. Ne smijemo izgubiti ni domovinu. Domovine! Slažem se i nećemo. Ali borit ćemo se onim što najbolje znamo, čime najbolje baratamo. Naš um ne može nitko uništiti. Našu vjeru i ljubav prema našoj domovini može spasiti samo vjera i ljubav. Knjige su uništene. Naučimo ih na pamet. Tko nam to može zabraniti? Umjetničke slike koje su zapaljene, dobro zapamtite kako su izgledale i pretočite ih u riječi. Ni to vam nitko ne može zabraniti. Ako imamo snažnu volju, glazba Chopina i Landovske nikad neće nestat. Svirat će u nama. Jeste li čuli? Koliko ima Poljaka umjetnika? Matejko, Fredro, Landovska, Bojanovski, Odinska, Reynold, Dabrovska, Žeromski. Poljska ne može umrijeti dogod ovi umjetnici ostaju živi u nama. To su govorili i oni koji sada umjetnu vjetru. Naša domovina krvari. Biram riječ protiv oružja. Biram ljubav u odnosu na mržnju. Zlo nikada neće nestati ako se ne iskorijeni ljubavlju. Pokrenimo kazalište u kojem ćemo živjeti sve što je naša zemlja stvorila. Čitat ćemo i pisati poljsku poeziju. Slušat ćemo klasičnu glazbu. Vratit ćemo izgubljeno.
Ne smijemo zaboraviti na klasike poput Puškina i Homera. Čitat ćemo i Bibliju jer je ona vječna inspiracija. Oduzeli su nam riječ, ali nam neće oduzeti pravo na tu riječ. Živjela Poljska! Živjela! Na ovim papirima je karta kako ćete doći do nas. Kultura je živa. Naše kazalište bit će rapsodija nasljeđa naše kulture. Slobodna, inspirirana sentimentima i stvarnošću. Ne možemo više čekati. Sada među nama ima doušnika. Sutra se ovdje više ne možemo nalaziti. Pa tko bi izdao svoje ljude? Ne znam. Čovjek je čovjek u vuk. A ti? Što si ti odabrao? Srce me vuče u borbu. Iskočit ću iz kože ako ne uzem oružje. Oprosti mi. Nemam ti što oprostiti. Razumijem tvoj bijes. Svako će braniti domovinu na način koji najbolje zna. Hvala ti. I nemoj zaboraviti na ovo čisto srce koje ti je Bog darovao. Voli za mene, voli. Molim. Un corpo. Un anima. Zašto? Prijatelju, ispovjedaš one koji nas pokušavaju uništiti. A tko su oni? Nacisti. Tko smo mi? Tko? Tko smo mi da nekome uskratimo obraz? Možda smo baš mi njihov put do gospodina. Da, svjedoci smo velikog zla. Žena i djeca pred nama umiru. Ogoljeni smo do tog stupnja da više ne znamo za sram, ali smo zato bliže Isusu. A On je oprostio onima koji su ga osudili i svaki dan nanovo oprašta. I opet, i opet. Otkud crpiš tu snagu? Lolek, i ti ju imaš. Unatoč velikoj opasnosti spašavaš Židove, pružiš im krov nad glavom i ti me riskiraš svoju vlastitu. Ne mogu ih spasiti koliko bih htio. Znam da ne možeš, ali činiš sve što možeš. A Bogu je samo to bitno. Čujem da otvaraš kazalište. Da. Bravo. Činiš velike stvari. Molim te, dođi i ti. Znaš da bih htio. Probat ću, ali trebaju me. Ipak sam ja tu zbog njih, a za tebe ne brinem, pa znam te od rođenja. Čuvaj se, prijatelju. Un corpo. Un anima. David je bio najmlađi i najslabiji od svih Jišajevih sinova, a Bog je izabrao baš njega za pomazanika. Iako je bio samo pastir, često je svirao kralju Šaulu svoju harfu kako bi ga smirivao. Jednoga dana kada se izraelska vojska nije znala oduprijeti velikom Golijatu, David mu se s Božjom pomoći suprotstavio. Iako mlad i znatno slabiji, stao je pred ogromnog Golijata. Golijat bješe naoružan do zuba, a David uze svega par kamenčića i svoju plaću. Izgledo manji, ali s vjerom u Boga, krenuo je u boj. Zamahnuo je prvi put, ali je promašio. No nije klonuo duhom. Drugim pokušajem gađa Golijata između očiju, te ga obara snom. Tako malen u očima našim, tako velik u očima Božjim. Thank you.
Na pravom mjestu. Ja sam Janjuš. Ti si sad došao glumiti, ili? Da. Pa jesi ikad prije glumio? Ne. A misliš moć? Ne. Pa dobar početak. Živjela domovina! Živjela! Kaj evo, ti su svi? Ma i mi ti se još skupljamo. Odlično. Opa, klavir. Sviraš? Sviru uckam. Ali pa mi su ti glumci. Mogu ja glumit. Sviram, pjevam, plešam, pjevam. Što da hoćeš? Samo stisni gumb. Bam, bam, bam. I mi smo dakle pokret otpora. Bam. Evo i mene. Reci. Ti to meni? Da, tebi. Reci ti. Reci ti. Dame imaju prednost. Adam, drago mi je. Aleks, ja i brat smo došli. Zovite ga brzi. Nego. Sviraš? Sviram ja. Naravno da sviram. Sviram ja. Ne zanima me. Gle, pica! Gdje? Ajaj! Živjela domovina! Živjela! Kazalište može biti kaos, ali mora biti u potpunom redu. Bez reda nema kreacije. To je više od pozornice. To nisu samo svjetla koja obasjavaju vaše lice. Što je ovo? Ovaj stolac nije samo to. On može biti kraljevski stolac. Vaše veličanstvo, ispala vam je kruna. U kazalištu možeš biti sve. Otkuda nam dolaze riječi? Otkuda nam dolaze stvari? Tko nas nadahnjuje? Jedan je stvoritelj, a mi smo pozvani na njegovu sliku biti stvaratelji. Umjetnik gleda onkraj stvarnost. Što je ovo? Knjiga. A što još? A ne znam. Otvori ju, slušaj stranice. Što mi je? To je dalje samo knjiga. Ne boj se reći što misliš. Pa, možda je podsjećena u lepe tkiva. Onaj koji voli. Papir, postanak,
svijeća, svijeta, olovka, oprost, deka, dio, Bog, Duh Sveti, ilustracija, istina, juta, jakost, anđel, rapsodija, imamo rapsodijsko kazalište. Teatar je više od umjetnosti. Bez umjetnosti nema kreacije, a umjetnost je naše oružje. I sada ono najvažnije pitanje, zašto? Zašto to činimo? Sad za ozbiljno. Zato jer smo tako živi. Pa možda jer nas ne čini tužnima. Zato jer nam je to još jedino ostalo. Pitanje samo vremena, kada će slova nestati s ovoga papira. Ali nikada neće u potpunosti nestati, jer su snažno zakopana u nama. Mislio si nešto reći? Ulice su prazne. Kuće su razrušene. Ne možemo više tako. Moramo postati ono što mi jesmo. U rapsodijskom kazalištu govorit ćemo istinu. Nećemo se bojati i nikako nećemo zaboraviti naše korijene. U rapsodijskom kazalištu bitna je jedino riječ. Ali to nam je zadnja svijeća. Ma nemamo ni svijeća. Ne možemo u potpunom mraku. Kako ćemo čitati? Pa ljudi, budući da smo stanu, imaš ti možda neki bicikl? Tu imam ideju kako bi mogli riješiti ovaj problem. Ima u ostali svega. Bicikl? Dobra, dobra ideja. Pa da, bicikla možemo proizvoditi struju. To je odlično. Kako bicikl? Pa pedaliranjem. Ej, struja! Evo struja! Ali slušajte, dečki, vjerovatno ćemo opet ostati bez nje. Budemo našli taj bicikl pa ćemo nešto složiti. Imaš pravo, da? Ej, ljudi, vidite što sam našao. Moglo bi da biti bicikl. Ovo imamo pravo kazalište. Idemo. Ajde, dođite da vidimo šta još ima. Ti sviraj. Ne, ja sam rekao ja neću. Onda se ne petljaj. Pa kad krivo sviraj? Ja krivo sviram, da. U redu, gospodine profesore, klavir je vaš. Ne. Da. Ja sam rekao ja neću. Sviraj. Ne. Da. Dobro. Majko moj. Vidiš? Ja sviram bolje! Ne. Ej, dečki, taj vaš ego može biti poražavajući za umjetnost. Koji ego? Aj, koji ego? Umjetnost postaje prava
tek kada se odmaknemo od sebe i postavimo viši cilj. Viši cilj. Ulizico. Šuti. A mi ga imamo, zar ne? Imam jedno pitanje. Opet on! Ja sam rekao da ja neću svirati. Zašto? Nije bitno. Bitno je, imaš talent i ti isto. Zašto ne bi svirali zajedno? Predstava ne smije patiti zbog naših slabosti. U ovom kazalištu nije bitna fabula. Ali važna je bit da postavimo problem i riješimo ga umjetnošću na najuzvišeniji način. Radio u kazalištu i bilo mu je žao bacati stare stvari, ih je često donosio doma. I moglo bi ovo biti pravo kazalište. Pa to je lijepo. I da znaš, neizmjerno cijenim i jako smo ti zahvalni jer si nam iznajmio ovaj stan. Čast mi je. I sada, kada imamo sve ovo, imamo još veću odgovornost napraviti dobru predstavu. To si ti napisao? Ma, ne, jedan moj prijatelj. Ha. Dobro je. To su samo natuknice. Jako. Znaš, on je bio jedan od otaca Židova. Da. I najdražeg sina smo prodali u ropstvo, u ruke neprijatelja. A njemu su rekli da su ga zvijeri pojele. Bio je uništen. Tako i mi. Izgubili smo naše najmilije, ali ne smijemo izgubiti nadu, jer ćemo jednoga dana opet biti s njima. Da, baš sam mislio na tu poveznicu i to bi baš moglo osnažiti i nas, a i židovski narod. Reci mi, taj tvoj prijatelj, jel on možda razmišlja da bude svećenik? Molim? Cekaj. Znao sam da će mi ova knjiga jednog dana trebati. Evo, uzmi je. Daj svom prijatelju. I neka ti, odnosno tom tvom prijatelju, misli Svetog Ivana od križa
prate njegov život. Ovdje će pronaći sve odgovore. Josip Stravinski i tako dalje i tako dalje i tako dalje. Tko su ovi ljudi? Što rade? Gdje ih možemo pronaći? Neću vas pitati dva put. To su ljudi koji ne zaslužuju uredi kao životi. U redu, velečasni. Recite mi nešto o tom. Žene i djeca svakog dana umiru. Židovska djeca u getu umiru od gladi. Ma ti ljudi imaju prava. Kakva prava? Nemaju oni nikakva prava. Nemaju oni nikakva prava! Časni, cijenim vašu hrabrost i iskrenost. Ne. Ja ga neću ubiti i neću dozvoliti da ga vi ubijete. Spreman sam umreti za pravu Njemačku, a ne ovo što ste vi stvorili. Sramite se. Postao sam vojnik da učinim Njemačku velikom, ali ne proljevajući nevinu krv. Na slijepo nasilje, ako predate i gledati očima u kojima putanje se zvijezda gnjezde. O, oči, nesvjesne tog što u vama prebiva i lišava sebe sjaja neizmjernog i zvijezde. Znati, dakle, još manje, a u vjeri biti još veći. Kapke polako sklapat pred svjetlom što drhta i ga svladava. Potom pogledom plimu zvjezdanih obala spriječit nad kojima visi dan. Bože bliski, prometni sklopljene oči, u oči širom otvorene i lagašni lahor duše što u pukotinama ruža trepti silnim vjetrom odjeni. Što mi radimo? Igramo se kazališta.
Zaodijevamo se u bijele plahte, glumimo da smo nekakvi kraljevi. Letimo kao ptice po prostoru i govorimo riječi mrtvih ljudi. To je povijest. Kakva kultura? Mi smo potrebni živima. Ja odustajem. Ja isto. I ja. I ja. I ja. Ja ne odustajem. Što bi sada naš prijatelj Tomas napravio? Uzeo bi krunicu. Pa da, nikad ju nije ispuštio iz ruke. Ali braćo, i sam sam mislio da je oružje jedini način. Ali svjedočim vam, bio sam tamo i tamo nema apsolutno ničega. Ali ovo što vi radite, to ima smisla. I otac Tomas je to znao i svaki dan se molio za vas. Evo, i na kraju krajeva, ja sam tu. Ajmo barem izmoliti krunicu. Hvala vam što to činite za poljski narod. Skoro sam zaboravila, imam iznenađenje za vas. Nas par je skupilo nešto brašna pa smo vam ispekli kruh. Znamo da ste gladni i da vam treba snage. Želimo da znate da smo uz vas. Januš, vidimo se sutra. Sretno. Braćo, kao što Jakve nikad nije napustio Jakova, tako ni mi nismo nikada sami. Svakome od nas povjerena je posebna zadaća. Da bude stvaratelj svoga života. Da od svoga života napravi umjetnost. Umjetničko djelo. A mi smo pozvani da ne rasipamo taj talent,
već da ga razvijamo u službu bližnjega i čitavog svijeta. Braćo, ne bojte se ići protiv struje. Ne bojte se dati svoj život u službu mira i pravde, jer znate da je Gospodin s vama na svakom vašem putu. Ko je za? Ja. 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 Rađo, ne bojte se! Ja sam s tobom. Čuvat ću te kamo god pođeš, te ću te dovesti natrag u ovu zemlju. I neću te ostaviti dok ne izvršim što sam ti obećao. Habemus Papam. Kardinalem Wojtyła. Di chi avrò paura? Il Signore è difesa della mia vita. Di chi avrò timore? Ascolta, Signore, la mia voce. Io grido, abbi pietà di me, rispondimi. Di te ha detto il mio cuore, cercate il suo volto. Il tuo volto, Signore, io cercherò. Non nascondermi il tuo volto, non respingere con ira il tuo servo. Sono certo di contemplare la bontà del Signore nella terra dei viventi. Spera nel Signore, sii forte, sii rinfranchi il tuo cuore e spera nel Signore. Sì, spera nel Signore.
stvoritelj, stvoritelj svega stvore. Bog je u život pozvao čovjeka i povjerio mu sve stvoreno. Prenoseći mu zadaću da bude stvaratelj. U umjetničkom stvaranju čovjek se očituje više nego ikad. Kao Božja slika. Tko u sebi osjeća ovu vrstu božanske iskre? Tko u sebi osjeća umjetnički poziv pjesnika, pisca, glazbenika, arhitekta, kipara? U isto vrijeme osjeća obavezu. Obavezu da ne rasipa taj talent. Društvo treba umjetnike kao što treba znanstvenike i učitelje. Oceve i majke. Jer oni jamče rast osobe i razvoj društva. Crkva treba umjetnost kako bi učinila shvatljivim nevidljivoga Boga. Da bi prenosila poruku koja je povjerena od Krista. Umjetnici čitavoga svijeta. Kako bih vam potvrdio svoje poštovanje i kako bih doprinio ponovnom spajanju umjetnosti i crkve. Muškarci i žene. Koji ste umjetnosti posvetili svoj život. Na vama je da bogatstvom svoje genijalnosti kažete kako je u Kristu svijet otkupljen. To je vaša zadaća. Zato ne boj se, čovječe, odgovori na tihi poziv svoga srca. Ne boj se! Cijenjena subraćo svećenici, mnogopoštovani redovnici, časne sestre redovnice, veleučeni profesori iz nadbiskupske klasične gimnazije, tehničke škole iz Palmotićeve, te školskog centra Vinko Bek u Zagrebu, poštovani djelatnici našeg međubiskupijskog sjemeništa, cijenjeni roditelji i prijatelji sjemeništa, dragi gosti i uzvanici, sestre i braćo. Već tradicionalno svake godine o svetkovini bezgriješne zaštitnice našega sjemeništa uspinjete se na ovaj šalacki brijeg, znajući da ćete u ovoj dvorani doživjeti novost koja govori da Boga ima, da je On živ, da On i danas poziva na običnim i neobičnim životnim putima. Dokaz tomu je i večerašnja predstava Ne bojte se. Vidjeli smo da to nije bilo kakva predstava. Vi, koji pratite naš dramsko-scenski izričaj, složit ćete se sa mnom kada kažem da je ovo večeras bila jedna drugačija predstava, osebujna, puno ozbiljnija nego što smo to navikli gledati u izvedbi naših sjemeništaraca. I baš zato bila je posebna. Posebnost vidim u činjenici da su iznijeli dečki koji nemaju glumačkog iskustva, koji su povučeni, ne toliko hrabri da stanu pred puni auditori i pokažu emociju na daskama koje život znače. A za njih, za našu zajednicu, upravo to se dogodilo večeras. Izašli smo iz svojih okvira i darovali vam sebe, nas. I za mene je upravo ta spoznaja najveći uspjeh ove večeri. Nekome darovati sebe, te biti i ostati svoje. Tko zna koliko nadarenosti zakržlja u tišini, riječi su svetoga pape Ivana Pavla II, pa je ponukan tome mišlju napisao pismo umjetnicima kako bi se oni nadareni probudili, pokrenuli i stavili svoje talente u službu dobra.
a naši sjemeništarci tu su njegovu poruku večeras nastavili prenositi. Jer možda baš to jedno umjetničko djelo vrati nadu nekome tko živi u besmislu. Sve što su naši dečki večeras radili, radili su za jedan korak, jedan iskorak, jedan osmijeh, jedno djelo, jednu dušu. Jedno po jedno dovelo je do mnogih. O kolika je ta vjernost u malome baš danas važna. Jedna misao, jedna ideja, jedan poticaj. Svako djelo krenulo je baš od tog jednog. A ja večeras pitam sebe i vas, koliko je takvih djela prekinuto zbog straha, osude, neuspjeha, zavisti, nesigurnosti. Stoga ova predstava večeras bila je i svojevrsna molitva da nam Gospodin po zagovoru svetoga Ivana Pavla II. Podari hrabrosti i odvažnosti da budemo olovke, instrumenti, kistovi u njegovoj ruci, stvaratelji koji će slaviti njegovu neizmjernu ljepotu i prenositi svijetu poruku ljubavi, jer ljubav je jedino tlo na kojem se raste, koje se nikada ne može izgubiti i na kojem čovjek živi vječno. Želio bih u ovoj svečanoj prigodi zahvaliti svima vama, bez kojih sjemenište ne bi moglo vršiti svoju službu. Ponajprije se zahvaljujem našim profesoricama i profesorima Nadbiskupske klasične gimnazije na čelu s ravnateljicom Ljubom Duvnjak, gremiju profesora Tehničke škole u Zagrebu, te članovima profesorskog kadra Školskog centra Vinko Beg u zajedništvu ravnateljice Ivane Rotim. Velika hvala sjemeničnom zboru i tamboraškom sastavu naših sjemeništaraca pod vodstvom profesora Božidara Ljubenka i profesorice Ane Jazbec. Zatim jedno veliko hvala našim kuharicama koje su danas opet bile na visini zadatka. Hvala našim spremačicama i svim ostalim djelatnicima Međubiskupijskog sjemeništa. Izuzetno smo sretni što su nas danas u ovoj predstavi podržale naše instruktorice i instruktori, logos učiteljice i vanjski suradnici sjemeništa. Hvala vam na velikom trudu kojeg pokazujete u radu sa našim sjemeništarcima. Pozdravljam još jednom i roditelje naših sjemeništaraca, koji su u ovome trenutku, vjerujem, izuzetno ponosni na svoje sinove i na njihove talente. Hvala vam što ste ih povjerili nama na brigu i što zajedno možemo sudjelovati u zahtjevnom, ali najljepšem pozivu odgajanja i formacije mladoga čovjeka. Veliko hvala upućujem i onima koji su pomogli da naši sjemeništarci tako dobro i vjerno izvedu ovu predstavu. A to su Lara Škrinjar u dramskoj podršci sjemeništarcima, bogoslovi Leo Lang i Mario Perinec, te gospodin Petar Bojmić u realizaciji tona, tehnike i svjetla, Sven Čustović kroz dizajn svjetla, te naši domari koji su marno izradili rekvizite i kulisu za ovu predstavu. Posebno želimo zahvaliti Jadran Filmu na posudbi uniformi za glumce ove predstave, a ne možemo zaboraviti ni časnu sestru Dijanu Lončarek, koja je svojom vedrinom i kvalitetnim savjetima pridonijela realizaciji ovoga dijela. Postoje neki ljudi koji, rekao bih, nisu s ovoga planeta, hodaju po zemlji, a dušom i srcem su negdje drugdje. Ti ljudi pokazuju na zrak i kažu: vidim lampu tu, a regal tamo. Takve lude ovoga svijeta u stanju su zbog toga zraka, te ideje, ostati dugo u noć budne, jer duboko vjeruju da umjetnost mijenja ljudska srca. Ovakav ID umjetnica koji živi i diše susreo sam opet iznova kroz redateljicu ove predstave, našu Petru Radin, te našu zajedničku prijateljicu Ivonu Zgrabljić, koje pozivam ovdje na pozornicu.
njih dvije zajedno sa našom Larom za ovu priču bolje da ne znate. Njih dvije vidjele su u stvaranju ove predstave nevidljivo i bile su zajedno sa našim sjemeništarcima hrabre iskoračiti da nadahnuće postane vidljivo, te su nam na taj način komunicirale sreću, ostavivši upečatljiv trag koji osjećamo u radosti zajedništva. Ove godine, više nego ikada, bilo je mnoštvo izazova u stvaranju ovog kazališnog dijela. No, usprkos mnogim preprekama, Petra je, zajedno sa Ivonom, sa mnogo žara i entuzijazma stvarala ovu predstavu. U sve svoje kazališne i poslovne obveze odvojila je jako puno svoga slobodnoga vremena, provodila sate i sate s našim sjemeništarcima kako bi poruka ove predstave bila što snažnija. Svakodnevno su njih dvije dolazile na probe iz naših dečki, izvlačile sve one darove koje možda ni sami nisu prepoznavali u sebi. Bile su istinski pedagozi koji su spojili zahtjevnost i ljubav te od naših dečki stvorili istinske glumce. Draga Petra i Ivona, hvala vam od srca i Sjemenište će vas i nadalje pratiti svojim molitvama. Jedan pljesak još za nje. Hvala vam. Najveću zahvalu upućujem mojim sjemeništarcima, subraći odgojiteljima Petru i Goranu, kao i časnim sestrama iz reda Svetoga Vinka Pauskog, koje nam pomažu u odgoju sestri Dragutini i Mariji. Danas sam neizmjerno ponosan na svakoga od vas, dragi sjemeništarci. Svi ste jednako važni i vrijedni, bez obzira je li danas netko glumio, ministrirao, posluživao ili molio. Svatko od vas je nezamjenjiva karika našega zajedništva. Neka nas dobri Bog i dalje vodi, blagoslivlja i uči kako da prihvaćamo i dajemo njegovu ljubav po primjeru Presvete Bogorodice, naše sjemenišne zaštitnice. Neka ta želja svoj smiraj pronađe u završnoj molitvi koju će izreći uz prigodni govor i zaslanik našega nadbiskupa za ovu prigodu, biskupski vikar za pastoral naše nadbiskupije, prečasni gospodin Marko Kovač. Tom molitvom ujedno vas pozivam na zajedničke agape u polukatu sjemeništa. Još jednom, hvala svima za sve i vidimo se, ako Bog da, i do godine. Živjeli! Pričaju o vašoj sutrašnjoj predstavi, da znate koliko nam to znači. Čuli smo u današnjoj predstavi od jedine glumice. Tada je to izrekla jedna realna osoba, kasnije u predstavi. I zapravo možemo reći da se to preslikava i na ono što se danas dogodilo. Nekada je ta umjetnost i predstava bila znak borbe za dobro, za Boga, za jednu Poljsku, a i danas vaša predstava i nama znači i uzdiže i naš duh, duh vaših roditelja, vaših profesora, vaših odgajatelja, vaših svećenika. I neka vam gospodin daruje snage da ustrajete na tome putu. Sveti Ivan Pavao II.
dok je glumio, bio je koju godinu stariji od vas. Svojedobno sam pročitao jednu misao da je Bog u srce svakoga od nas u jednom trenutku stvaranja naše duše dao na trenutak vidjeti dijelića kraja i zbog toga što smo vidjeli u nama ostaje čitav život jedna čežnja za onim lijepim, za onim dobrim. Kad smo gledali našeg papu, našeg sveca, nismo niti mogli sanjati što je taj čovjek sve proživio u svome životu. Na početku ste i tko zna što i vas čeka, ali sve ono što će život donositi, donositi životne borbe, nek vam Gospodin u svemu tome bude blizu. Hvala prečasnom rektoru, hvala svima koji su dozvolili i utkali sebe da se ova večer dogodi. Iskreno vam prenosim pozdrave našeg uzoritog gospodina nadbiskupa, naših pomoćnih biskupa i neka Gospodin sve blagoslovi, a sve završavamo ovom molitvom. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Blagoslovio nas sve, svemogući Bog, Otac, Sin i Duh Sveti. Amen. Amen. Dobar tek. Tehnika je radila, sad radi. Ja sam zaboravio u svome govoru spomenuti, jer to još u sjemeništu nismo imali, dečke koji su svirali trombon, našeg Luku Vragovića i njegovog profesora, bili su zaista maestralni. Pa evo, jedan pljesak iza njih. Bravo. I hvala našem bogoslovskom oktetu također koji je pjevao i svima još jednom dobar tek i vidimo se. Hvala.